Pasa je to, udarac, gol! 1-0, Muamer Svraka! 1-0, Svraka donosi pobjedu našoj reprezentaciji. Nogometa željezničara se ubacio nakon asistencije Stevanovića. Lijepo je sve uradio Stevanović i proigrao Svraku, a ovaj igrač tima Zgrbavice najvjerovatnije donosi pobjedu našem timu i poraz Vahidu Halilhodžiću, kojeg smo vidjeli na klupi. Zaslužili smo zaista trijumf u Alžiru i eto, u posljednjim trenucima utakmice dolazimo do pobjede. Sjetite se samo prošlosti i nekih utakmica kada smo znali gubiti nakon što smo bili bolji i primali golove u finišu, a evo sada se sve okreće na mlin naše reprezentacije. Jednostavno bolji dani dolaze za naš nacionalni tim i to je dobro, to obećava za nastavak kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Brazilu.